Riječka srednja škola Andrije Ljudevita Adamića, nositelje projekta Industrial Heritage Lab. U suradnji s partnerima osmišljavaju kurikulum za interdisciplinarni predmet Industrijska baština, koji bi učenike upoznavao s industrijskom baštinom kako bi mogli predlagati nova rješenja za valorizaciju te ostavštine. Najprije u prvoj godini proučavanje industrijske baštine, vidjeti gdje je, što je, kakva je, a sljedeće godine pokušati nešto interpretirati. Na licu mjesta tražeći rješenja. To će se svakako raditi interdisciplinarno, više predmeta, dakle povijest, obavezno geografija, povijest umjetnosti, psihologija, sociologija. U projektu sudjeluje i tehnička škola iz Rumunjske, škola za nadarenu djecu iz Turske, a surađuje se i s kulturnim centrom iz Katovice i centrom za industrijsku baštinu u Rijeci. Različite srednje škole u kojima ćemo izraditi kurikulum i koje ćemo onda sa učenicima pilotirati, odnosno njihovim razmjerama pokušati te aktivnosti koje su u kurikulumu i provesti. Kao i cilj svakog europskog projekta, i ovdje je cilj umrežiti što više zemalja, što više ljudi, kako bi se postiglo nešto što je bolje od ovog trenutno. Ovo tu bi bile nekakve vanškolske aktivnosti, ali neće biti ex katedra, znači neće biti predavanja per se, nego će se zapravo organizirati nekakva studijska putovanja. Radi se o gimnazijalcima, obično treći srednje, gdje će oni na radionicama pronalaziti rješenja i, ja se nadam, zanimljive projekte. Za sudionike projekta danas je organiziran prijem u gradu Rijeci. Profesori iz četiri europske zemlje i učenici posjećuju Rijeku. Znate da imamo značajan investicijski ciklus u industrijsku baštinu. Evo, i jučer smo ispratili brod Galeb iz Porto Baroša prema Kraljevičkom brodogradilištu, a naravno velike su investicije u novi art kvart u bivšoj tvornici Rikard Benčić. U sklopu projekta već su provedene različite aktivnosti, a programom su obuhvaćeni i stručni obilasci lokaliteta Riječke industrijske baštine, izrada slikovnica i edukativnih materijala, te edukativni programi za turističke vodiče.